Prije dva tjedna u rubrici TV Ordinacija govorili smo o zakonskim obvezama cijepljenja, što je izazvalo mnogo vaših reakcija, od onih pohvalnih do onih koji su protiv cijepljenja i u tome vidjeli teoriju zavjere. Kako je tema cijepljenje i inače česta tema pseudoznanstvenih mitova, danas ćemo u našoj rubrici Istina ili zabluda govoriti upravo o tim mitovima o cijepljenju uz pomoć našeg gosta, specijalista infektologije, docenta, doktora znanosti Gorana Tešovića. Dobro jutro. Evo, pa pokušajmo odgovoriti na neka najčešća pitanja koja se javljaju, dvojbe uz cijepljenja. Za početak, koliko danas postoji cijepiva i s koliko se mi cijepimo u Hrvatskoj? Stvarno bi mi bilo teško sada na brzinu pobrojati koliko cijepiva ima, ali 30-ak i više vjerojatno da ovog časa koja su na tržištu. Mi se u Hrvatskoj cijepimo, dakle naša djeca bolje rečeno se u Hrvatskoj cijepe protiv 10 bolesti. To je ono što spada u takozvana obvezna cijepiva ili što se zove program, kalendar ili nacionalni imunizacijski program. U nekim drugim zemljama se cijepe protiv većeg broja, recimo u Sjedinjenim Američkim Državama se djeca cijepe protiv 15 različitih bolesti. To naravno ne znači da je i 10 cijepiva, obzirom da su neka cijepiva kombinirana, pa tako recimo i u našoj zemlji se koriste cijepiva koja istovremeno štiti protiv 5 bolesti ili protiv 3 bolesti. Ali velim, u nacionalnom imunizacijskom programu u Hrvatskoj protiv 10 bolesti. Koliko imamo bolesti i koje su to bolesti koje su iskorijenjene od kad je uvedeno obvezno cijepljenje ili od kad se počelo s masovnim cijepljenjem? Dakle, postoji jedna bolest koja je potpuno eliminirana. Dakle, a antigena uopće više nema u populaciji, to su velike boginje. To je onaj primjer koga svi uvijek iznova navode i posljednji slučaj bolesti uzrokovane divljim virusom je zabilježen još 77. Prema tome, mnogi danas odrasli ljudi tada još nisu bili niti rođeni. A postoje bolesti koje Gledali smo filmove o toj bolesti, koja je vrlo strašna bolest. Je, zapravo vrlo strašna bolest. Točno, smrtnost je bila oko 20%. Međutim, postoji relativno velik broj bolesti kojih danas nema u našoj populaciji i u populaciji, recimo, drugih razvijenih zemalja. Dakle, koje su iz populacije eliminirane. Što znači da negdje još postoje, dakle, nije da je cijelo čovječanstvo slobodno od njih, ali je dobar dio čovječanstva ili barem razvijene zemlje su oslobođene od tih bolesti. Tipičan primjer za to je recimo poliomijelitis. Evo mi imamo jedan grafikon, ako možemo vidjeti sada upravo kretanje tog polija. Evo, što možemo reći? Vidimo 61. kad je cijepljenje uvedeno. Da. Tu vidite zapravo taj strmoglavi pad incidencije u Hrvatskoj, a koji je posljedica činjenice da nisu cijepljena samo djeca. Naime, tada je problem poliomijelitisa u Hrvatskoj, odnosno cijeloj bivšoj Jugoslaviji, prepoznat kao ključni javnozdravstveni problem. I onda je u vrlo kratkom vremenu provedeno kampanjsko cijepivo. U Hrvatskoj je tada cijepljeno kroz nekoliko mjeseci 1.300.000 ljudi, odnosno svi koji su bili mlađi od 20 godina. Obzirom da je bolest ipak češća među njima, iako mogu oboljeti i odrasli ljudi, svi vjerojatno znaju da je Franklin Delano Roosevelt kao čovjek stariji od 50 godina obolio od poliomijelitisa i ostatak života više manje proveo u kolicima. I vidjeli smo da ga danas nema više. Ne, poliomijelitisa nema. Dakle, ovo je bio baš jedan primjer kako strmoglavo pada incidencija nakon uvođenja cijepljenja protiv poliomijelitisa, a ovaj primjer je možda još zgodan i za one koji tvrde da je poliomijelitis spontano nestao, kako su se poboljšavali higijenski standardi. Naime, ono što je zanimljivo kod poliomijelitisa, to je da je to bolest koja je najveći broj slučajeva imala 50. i 60. godina prošlog stoljeća. Tako je to recimo bilo i u Sjedinjenim Američkim Državama i u Europi, tako je to bilo i u Hrvatskoj. A nema nikakve dvojbe da su ljudi 50. i 60. godina bolje živjeli nego što su živjeli 20. godina kad je poliomijelitisa bilo puno manje. Prema tome... Evo, možemo li sljedeći grafikon cijepljenje protiv što je to KME, recimo? A to je krpeljni meningoencefalitis. Ovo je primjer iz Austrije gdje se vidi da je zapravo broj slučajeva oboljenja od krpeljnog meningoencefalitisa u ovom razdoblju od 30 godina pao za 10 puta. Ovo ljubičasto da kažemo, to je broj slučajeva. To je broj oboljelih. A zeleno je broj procijepljenost. Je postotak cijepljenih. Dakle, kao što vidite, na početku imate gotovo 700 slučajeva godišnje u Austriji.
Austriji, a postotak procijepljenosti je 5%. Kad se dosegla procijepljenost od preko 80%, imate 10-struki pad broja bolesnika. Ovo je bolest na koju ne možete nikakvim javnozdravstvenim akcijama, niti poboljšanjem higijenskih mjera djelovati. Dakle, isključivo je samo cijepljenjem. Ne? Evo imamo i sljedeći graf, to je ovaj HIB. Sada ćemo ga vidjeti. Da, to je primjer jedne bolesti koja se prenosi kapljičnim putem. Da. Dakle, kod bolesti... Što ona izaziva taj HIB? Hemophilus influenza tip B izaziva invazivne bakterijske bolesti od kojih je gnojni meningitis najčešća i najpogubnija. Prema tome, to je bolest koja uglavnom je bila vodeći uzročnik gnojnog meningitisa u djece mlađe od 5 godina i bio je imperativ uvesti to cijepljenje kako bi se zapravo eliminirao najčešći stečeni uzrok gluhoće. Ovo je recimo primjer iz Engleske i Velsa. Takav sličan primjer možete imati i, odnosno, slični grafikoni postoje u drugim zemljama, pa i u Hrvatskoj. Koja... Ovdje imamo malo rast, što to znači dvije druga? E, to je nešto, to je vrlo zanimljiva situacija. To je kada su promijenili način primjene cijepiva. To je kada su promijenili način primjene cijepiva nakon što su dodali još jednu dozu, kao što su to radile i druge zemlje. Dakle, zanimljivo je bilo da Britanci su zapravo cijepili samo sa trima dozama relativno u kratkom razmaku, za razliku od svih ostalih u Europi koji su cijepili, pa i Hrvatska, s četirima dozama. Dakle, ono što... I pokazalo se da je manje efikasno. Pokazalo se nakon nekog vremena da je manje efikasno. Ali uvijek je velika razlika u odnosu na ono prije cijepljenja. Da, to je bolest koje više nema ni u Engleskoj, a u Hrvatskoj koja je značajno kasnije uvela od Engleza cijepljenje, dakle mi smo kasnili 8 godina, mi u zadnje dvije godine nemamo niti jedan slučaj. Mi smo u Zagrebu i okolici Zagreba svake godine imali u prosjeku 15 takve djece. Svake godine je barem troje djece ostalo gluho od te bolesti, dakle ima trajnu neurološku sekvelu koja vas trajno teško hendikepira, a svake dvije godine u prosjeku jedno do dvoje djece umrlo. Mnogi protivnici cijepljenja tvrde da bi mnoge te bolesti pale i same, da nije uzrok cijepljenje, da nije samo cijepljenje, nego razni higijenski uvjeti, ali recimo što se događa kada padne procijepljenost? Imali smo i takvi slučaje, ili tako? Gledajte, ta tvrdnja da bi neke bolesti nestale ili da bi se značajno smanjila incidencija bez uvođenja cijepljenja je potpuno točna za neke bolesti i potpuno netočna za neke. Prema tome, svako navodi vodu na svoj mlin. Dakle, treba pošteno reći da je incidencija nekih bolesti, kao što je recimo tuberkuloza, pala ne zbog cijepljenja, nego zbog poboljšanja općeg ekonomskog i higijenskog standarda u naciji. To je posve jasno. Cijepljenje je samo smanjilo pojavu takozvanih diseminiranih oblika bolesti. Dakle, cijepljenje vas štiti od tuberkuloznog meningoencefalitisa, dakle upale mozga i mozgovnih ovojnica, što je pogubna komplikacija, i cijepi vas od takozvane milijarne tuberkuloze. Međutim, od ostalih oblika tuberkuloze vas ne štiti. Što je veći standard zajednice, manje je tuberkuloza. Međutim, postoje bolesti kod kojih nikakvo poboljšanje higijenskog i ekonomskog standarda bolest ne može eradicirati iz populacije. Evo, primjer su vam vodene kozice protiv kojih ne cijepimo. 1970. smo prosječno godišnje imali 30.000 oboljelih. 2011. prosječno imamo 30.000 oboljelih. Prema tome, evidentni dokaz evo, da poboljšanje... Evo, imamo sada, gledatelji mogu vidjeti i ovu tablicu. Da. Evo, ovdje u ovoj koloni možemo samo reći imamo broj oboljelih prije cijepljenja. Ovdje imamo nakon uvođenja cijepiva. Tako vidimo je da su kod redukcije kod nekih do 190%, recimo najmanje možda ovako tu nešto, hepatitis B. Dobro, tu sad možemo, imamo komentar za hepatitis B. To je činjenica da smo mi relativno kasno uveli cijepljenje novorođenčara. Mi smo cijepili dugo vremena djecu u 6. razredu osnovne škole, tako da je određeni broj populacije bio nezaštićen. Prema tome, kada budete ovakvu statistiku pokazivali za recimo 7 ili 8 godina, redukcija će biti ne 65, nego 85 ili 95%. Dobro. Ali pitali ste me za to što kad se prekine cijepljenje. Da, što kad se prekine cijepljenje. Dakle, ima primjera, je li tako, u svijetu? To vam je opet potvrda da neke bolesti ne možete riješiti poboljšanjem standarda. Dakle, recimo, krajem 70. godina su u Velikoj Britaniji i u Švedskoj od straha od nuspojava cijepiva prestali cijepiti protiv hripavca. Konkretno, dvije godine nakon što su obustavili cijepljenje u Švedskoj, Švedska je relativno mala nacija, dakle i tada i danas je imala oko 8 milijuna stanovnika, dakle, dve godine nakon prekida cijepljenja je broj oboljelih od hripavca narastao na 11.000.
11.000 i 11 djece je samo u jednoj sezoni umrlo od hripavca, odnosno od komplikacije. Samo da vas još pitam, pred kraj smo razgovora, moramo se utaknuti i te dodatne tvari u cijepivu. To je često onako kamen spoticanja. Kažu, u cijepivu postoji aluminij, olivo, živin konzervans. Olovo ne postoji. Živin konzervans gotovo više ni u jednom dječjem cijepivu, odnosno možemo reći da ni u jednome ne postoji. Aluminij? I tu je aluminij, da. Aluminij je stabilizator. Koja je to količina aluminija? Možemo li to usporediti s nečim prehrambenim namirnicama, reći? Zanemarivo mala, zanemarivo mala. U svakom slučaju, danas sasvim sigurno znamo da ona količina aluminija koja se ukupno, kumulativna, koja se nalazi u cijepivu je daleko ispod škodljive koncentracije. Apropo žive, dakle živa koja se nalazila u cijepivu, koje dakle, gotovo ni u jednom cijepivu više nema, nije onaj oblik žive koji je toksičan za ljudski organizam. Dakle, to je još jedna ovako manipulacija. Najlakše je reći živa, ali treba reći koja je. Dakle, da li je etil ili metil živa. Jer jedna za čovjeka nije opasna, a druga jest. Evo, gospodin Tešović, hvala vam na ovom razgovoru. Nadam se da smo bar neke teme razjasnili. Za kraj, ja ću još samo upozoriti vas na dvije stranice, što često radimo u ovoj emisiji, koje promoviraju znanost i kritičko mišljenje. Jedna od njih je i Čuda prirode. To je portal o prirodi, znanosti i tehnologiji, ako ga možemo vidjeti, to je. I druga stranica je stranica Društva za promociju znanosti i kritičkog mišljenja, što je neformalna skupina znanstvenika i znanstvenih entuzijasta zainteresiranih da svojim aktivnostima potaknu bolje razumijevanje stvarnosti. Funkcioniranje svijeta kao i ljudskog ponašanja. Evo, hvala vam, doktore Tešović, još jednom.